Dobro večer, dragi gledatelji. Ovo su središnje vijesti za jedan televizije. Ministar financija Marko Primorac predstavio je nakon sjednice vlade nacrt prijedloga zakona o dodatnom porezu na dobit koji se upućuje u javno savjetovanje. Tako će oni čiji je prihod bio veći od 300 milijuna kuna plaćati ekstra profit. Za vladu to znači da oni koji imaju više pomognu onima koji imaju manje. Hrvatska udruga poslodavaca šokirana je ovom najavom. Kažu, ovo je kažnjavanje najuspješnijih. Evo i drugih detalja sa sjednice vlade. Iz Hrvatske udruge poslodavaca šokirani su vladinim prijedlogom novog poreza na dobit, jer je, kažu, diskriminatoran i stavlja u nepovoljan položaj najuspješnije kompanije u Hrvatskoj. Tvrtke u Hrvatskoj, kako su naveli, nemaju ekstra zarade. Dobit u ovoj godini jedva pokriva gubitke iz prošlih godina. Stoga je potpuno nejasno zašto vlada ovo radi. No računica je jasna predsjedniku vlade. Smatramo da bi ovakva vrsta poreza bio svojevrsni solidarni doprinos radi pravednije podjele tereta krize koja pogađa sve u društvu. Tako će oni najuspješniji u našoj zemlji, tvrtke koje najviše pune proračun, zapošljavaju najviše ljudi, isplaćuju najveće neto plaće i najviše ulažu, imati stopu od 18% poreza na dobit, te dodatan porez koji će ovisiti o razini profita u 2022. koja će biti iznad razine od 20% od prosjeka u zadnje 4 godine. Također, porez se prema nacrtu prijedloga zakona planira uvesti retroaktivno za ovu godinu, kada su već mnoge kompanije realizirale planove investicija i zapošljavanja. Naglašavam, ovdje se ne radi o kažnjavanju onih koji su uspješni, nego obrnuto. Radi se o preusmjeravanju dobiti onih koji imaju puno prema onima koji imaju manje. I poanta je da sva sredstva koja će se ovim prikupiti iskoristimo u idućoj godini i kanaliziramo ih kao izravnu potporu onima koji su najslabiji u hrvatskom društvu. Dakle, to je politička filozofija ovoga koraka. Više solidarnosti premijer je danas pokazao prema Poljskoj nakon eksplozije koja se dogodila blizu granice s Ukrajinom. Obavljene su i odgovarajuće konzultacije na Sjevernoatlantskom vijeću, gdje je bio i hrvatski stalni predstavnik. U ovom trenutku nema indicija da će se aktivirati konzultacijski proces temeljem članka 4 ugovora o Sjevernoatlantskom savezu. Ono što očekujemo, kao što je uobičajeno, da se naravno ispitaju sve okolnosti i utvrdi točno o čemu se radi i koji je to projektil, čiji je projektil, a pritom osuđujemo napade Rusije na Ukrajinu i izražavamo potporu Ukrajini u obrani svojeg teritorija i svoje slobode. Za 10 dana u SAD-u bi pak trebalo biti potpisivanje ugovora o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja. Stupanjem na snagu konvencije postići će se brojne olakšice pri oporezivanju svih vrsta prihoda, kao i poboljšanje uvjeta za povećanje međusobne razmjene dobara i usluga, te povećanje stupnja ukupne gospodarske aktivnosti obiju država. Radi jačanja sustava sprječavanja pranja novca i financiranja terorizma, vlada je u hitnu saborsku proceduru uputila je izmjene 4 zakona, te zakon vezan uz ovlast vlade da uredbama uređuje pojedina pitanja iz djelokruga Sabora za vrijeme dok ne zasjeda. U jedno saborsko čitanje upućene su tako izmjene i dopune Zakona o ustanovama, Zakona o udrugama, Zakona o zakladama, te Zakona o trgovačkim društvima, a odnose se na mjere i aktivnosti temeljem akcijskog plana za jačanje učinkovitosti hrvatskog sustava, sprječavanja pranja novca i financiranja terorizma, koji je vlada usvojila u svibnju. U povodu obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, izaslanstvo Grada Zagreba zajedno s predstavnicima udruga proizašlih iz Domovinskog rata zapalili su svijeće i položili vijence na groblju Mirogoj, kod zida Boli i kod središnjeg križa na Mirogoju. No zeleno-lijevi gradonačelnik Tomašević nije mogao izbjeći naše pitanje. U susret još jedne tužne obljetnice stradanja, odnosno pada Vukovara, izaslanstvo Grada Zagreba zajedno sa predstavnicima udruga proizašlih iz Domovinskog rata, odnosno braniteljskim udrugama, zapalili su svijeće i položili vijence na groblju Mirogoj, kod zida Boli i središnje križa.
No kako mi znamo često pitati i zeleno-lijevog gradonačelnika pitanja kojega drugi ne pitaju, tako smo ga pitali sljedeće. Pitanje se vezano za temu. Kad ste bili u Kninu, rekli ste da je Oluja bila legitimna akcija, ali da je tamo bilo zločina s naše strane, te da treba procesuirati, da to ne bi trebalo biti tabu tema. I sad kako idete sutra u Vukovar? A kako je u Vukovaru isto bilo zločina, pali se milijune granata, počinjen je najveći pojedinačni zločin, na Ovčar još niko nije procesuiran. Da li mislite da bi DORH i nadležne institucije trebale raditi na tome, je li dan danas u gradu Vukovaru se neki ljudi susreću s nekima kojih su, ne znam... Pa naravno, naravno da treba procesirati ratne zločine koji su bili u Vukovaru nad Hrvatima i kažem, ne samo da treba procesirati ratne zločine, nego ono što je posebice tragično, znači prošlo je 21 godina, mi dalje imamo nekoliko stotina nestalih osoba. To je... Znači od 1500 nestalih osoba i dalje ih je nekoliko stotina nestalih i ne zna se njihova sudbina. Ja mislim da je to tragično za ovu državu. A u našoj državi na vlasti koalicija na relaciji HDZ i Pupovčev SDSS. Jer mislite da je spomen, kako bi se rekao kamen spoticanja, to je cijelo priči činjenica da je SDSS u vladajućoj koaliciji sa Andrejem Plenkovićem? Pa ne bi sada uopće spekulirao takvim stvarima, ali doista... Nekako se nadam da će Hrvatska država naći način da sa Srbijom konačno razriješi sudbinu nestalih osoba. Osim izaslanstva grada Zagreba, na Mirogoju su bili i predstavnici, kako rekao smo, brojnih braniteljskih udruga. Što očekujete od Vukovara i koliko je zapravo grad Zagreb na neki način dao Vukovaru kroz svih ovih 30? Pa grad Zagreb je u Domovinskom ratu dao preko 70.000 branitelja iz grada Zagreba, otišao je diljem Republike Hrvatske i tako otišao je Vukovar. Očekujemo Vukovaru da se poklonimo žrtvama velikosrpske agresije na ovaj cijeli mjesec koja je zavila tugu hrvatskom narodu, krenuši od masovnih zločina Škabrnje, Vukovara, Kostajnice i drugih, sada ih ne nabrajam. Vukovara, Škabrnje, Bačina, Kuljana i ostalih mjesta masovnih grobnica koje su obilježile ovu jesen u Domovinskom ratu 1991. godine. Tamo se spominju te dvije kolena, očekujete ipak sutra neki mir? Ne, tražimo da bude mir i dostojanstvo jer poklanjamo se žrtvama, a ne nekim drugim vlogama. Što bi prigodno rekli kao Tigar, da li idete sutra u Vukovar, što očekujete, kako gledate vi kao Tigar na ovu 31. obljetnicu Pjeva Malog? Pa evo, baš uvijek se sjetimo, znači ovih dana baš poginuli su nam Robert Krsnik, Jurendić Drago, Horvat Zlatko, Ante Vrbat, koji su baš u borbama tamo u Vukovaru ispred naše postrojbe sudjelovali, ali ovo je isto vrijeme kad se sjetimo 189 mladih života iz Tigrova koji su poginuli u borbama jesenskim 1991. godine u obrani naše suverenosti. To je najvažnije i u Rakitiju ćemo 20.12. ima tako okupljanje da se malo prisjetimo ti naše... 20.11. 20.12. prije primirja, kad su naši prijatelji na zapadno-slavonskom ratištu uspjeli dobiti inicijativu i jedan veći dio osloboditi zapadno-slavonskog bojišta. A s Mirogoja selimo u Vukovarsku ulicu, točnije na križanje Vukovarske i Hrvatske bratske zajednice, gdje se za nekoliko trenutaka počinje središnje događanje obilježavanja sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Radi se o tradicionalnom paljenju lampaša dušte Zagrebačke ulice u organizaciji veterana 148. brigade Hrvatske vojske Strnja. Tamo je naša Cvita Bilić sa sugovornikom Milanom Zanoškim, veteranom 148. brigade. Cvita, kako teku pripreme? Pozdrav Dora tebi i svim gledateljima iz Vukovarske ulice u kojoj i danas gore brojne svijeće u spomen na sve pale žrtve Domovinskog rata. Građani tijekom cijelog dana pristižu kako bi se uoči još jedne tužne obljetnice prisjetili žrtve Vukovara i Škabrnje. U našem društvu je i sudionik tih ratnih zbivanja gospodin Milan Zanoški, ujedno i predsjednik kluba veterana 148. brigade HV-a iz Strnja.
Gospodine Zanoški, dobro vam večer. Dobro večer, pozdrav svim vašim gledateljima i pozdrav svim hrvatskim braniteljima ma gdje bili. 31 godina prošla je od pada Vukovara i Škabrnje. Kako se danas nakon toliko godina osjećate? Jesu li sjećanja još uvijek svježa? Pa najprije ću reći za sve vaše gledatelje da Vukovar nije pao. Grad ne može past kad ga brane uspravni ljudi. On je bio okupiran, privremeno nama nedostupan. Napravljeni su silni i veliki zločini. Zbog svih tih stvari i svih naših prijatelja koji su poginuli, silno smo tužni, ali smo silno i ponosni na ostvareni cilj, a cilj je sloboda domovine Hrvatske. Danas Vukovarska ulica, ali i cijeli Zagreb svijetli za Vukovar. Što taj dragulj s Dunava znači Hrvatskoj metropoli? Pa Hrvatskoj metropoli znači simbol, simbol slobode. Ulica grada Vukovara i Vukovarska ulica u Donjoj Dubravi, da ne zaboravimo, svijetle večeras, obasjane plamenom tisuća lampaša koje su građani grada Zagreba donijeli i stavili uz ulicu grada Vukovara, i to po cijeloj njenoj duljini od 9 km. Znači nam puno, znači nam ponos, znači nam ostvarenje našeg tisućugodišnjeg cilja, a to je da živimo u svojoj državi Hrvatskoj. Već više od 20 godina organizirate paljenje svijeća, odaziv je, kažete, svake godine sve veći, jeste li ponosni na to? Jesmo. Klub veterana 148. brigade Hrvatske vojske iz Zagrebačkog Trnja u suglasju sa 50 udruga hrvatskih branitelja i stradalnika iz grada Zagreba organizira obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje u gradu Zagrebu pod sloganom, i reći ću vam samo još jednu stvar, zapamtite Vukovar. To ide već preko 20 godina, silno smo ponosni na to. Jesu li Zagrebčani zapamtili Vukovar? Jesu, pamte ga i uvijek će ga pamtiti, i sa sve većim brojem ljudi se odazivaju uz ulicu grada Vukovara i pale lampaše u znak sjećanja na žrtvu Vukovara, Škabrnje, Saborskog i svih ostalih mjesta. Tijekom cijelog dana pristižu građani. Evo, bilo je tu i puno školskih grupa, puno vrtićkih skupina. Koliko je važno da najmlađi naraštaj znaju za domovinski rat, da znaju za Škabrnju, za Vukovar i za druga mjesta stradanja u domovinskom ratu i za sve događaje koje su se tamo dogodili? Pa važno je i za sve, i za starije, a posebice na mlađe. Silno smo ponosni kad su tete danas iz vrtića u jutarnjim satima, dok smo postavljali ovu svjetlosnu instalaciju, dovele djecu iz vrtićkih skupina ovdje. To se polako prenosi na njih, i kad nas više ne bude, oni će nastaviti tradiciju grada Zagreba da se sjeća svih onih žrtava za kojih je važno sjećati ih se. Što mislite, evo, po vašem mišljenju, koliko mladi znaju o domovinskom ratu? Pa mladi znaju puno, upijaju kao spužve kad im se sve to govori, ali treba biti još uporniji i trebaju još više znati. Evo, što za vas znači, sudionik ste rata, bili ste na Sisačkom ratištu u onim prvim krvavim bitkama, što za vas znači kad se danas i ovih dana građani prisjećaju, kad odaju počast i pijetet vašim poginulim kolegama, suborcima? Pa znači nam puno, znači da nismo zaboravili kao kolektivitet, kao hrvatski narod, da nismo zaboravili sve one žrtve koje su dane za slobodu hrvatskog naroda. Što će se evo događati za nekoliko minuta ovdje? Pa za nekoliko trenutaka nakon prolaska kolone motorista započet će dolazak organizirane kolone redarstvenika, hrvatskih vojnika i ostalih na središnje događanje, koje će uz nastup hrvatskih dramskih umjetnika evo ostvariti se ovdje na ovom mjestu ispred spomenika doktoru Franji Tuđmanu, prvom hrvatskom predsjedniku. Nekakva događanja koja nas sutra očekuju? Pa sutra gledamo na televiziji, naravno, kolonu sjećanja u Vukovaru i u Škabrnji, i svi oni koji ne putuju u Vukovaru i Škabrnju, pozivamo ih da dođu na svetu misu u 19 sati uz crkvu Sveta Mati Slobode i nazoče nakon svete mise u crkvenom prostoru koncertu pod nazivom Zapamtite Vukovar. Gospodine Zanoški, hvala vam na razgovor. Hvala i vama. Evo, kroz nekoliko, recimo 15 minuta, ovdje će započeti, kako je gospodin Zanoški rekao, središnji dio programa zagrebačkog obilježavanja sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Osim brojnih predstavnika vojske i policije, već sada su ovdje brojni građani, a bit će ih, vjerujemo, i puno više. Hvala Cvita, tebi i tvojem sugovorniku. Hrvatski Caritas i ove godine pomaže najsiromašnije. Kroz svoj nacionalni program pod nazivom Za tisuću radosti u ovo će predstojeće blagdansko vrijeme izmamiti osmijeh na lica najpotrebitijim u našem društvu. Poručuju da nisu sami, ani zaboravljeni. Započet prije 20 godina kao predbožićna akcija, Za tisuću radosti prerastao je u cjelogodišnji program koji konkretnom pomoći za najsiromašnije obitelji u Hrvatskoj
ujedno želi potaknuti socijalnu osjetljivost te društvenu solidarnost za najpotrebitije. Ovim posjetom u današnjem ovom prostoru Etnografskog muzeja htjeli smo napraviti jedan korak dalje, okupiti se oko iste ideje da mnogi ljudi na mnogim stranama čine dobro, a evo, vjerujem da ćemo i opravdati povjerenje svih onih koji će darovati, jer Caritas želi biti stvarno pouzdan kanal pomoći koja će doći do krajnjih korisnika i time ćemo opravdati svoje poslanje, a to je da širimo ljubav među ljudima. Program se obraća svim sastavnicama hrvatskog društva i doseže veliku većinu stanovništva, ponajprije putem promotivnih materijala i 460 tisuća prigodnih kartica koje će uz preporuku Ministarstva znanosti i obrazovanja doći u sve osnovne i srednje škole u Hrvatskoj, pa odatle i u više stotina tisuća obitelji. Ovo su stvarno konkretni ljudi, konkretne situacije, iz godine u godinu ih je sve više. Ako možete u predstavljanju ove akcije, evo pokažite našim ljudima koji će se odazvati za tisuću radosti da stvarno postoje ljudi kojima je naša pomoć potrebna, a Hrvatska iz godine u godinu dokazuje da ima dobrih ljudi koji evo govore dobrim i koji čine dobro, pa stvarno nas na to poziva i ova akcija. Akcija će trajati punih godinu dana, a i sami se možete uključiti pozivom na donacijski broj Hrvatskog Caritasa. Predsjednik Saveza antifašističkih boraca i antifašista Franjo Habulin izrazio je nezadovoljstvo odlukom Skupštinskog odbora za imenovanja koji nije prihvatio prijedlog SDP-a o vraćanju imena Trga maršala Tita. Zagreb danas nema nijedan trg i glavnu ulicu s imenom vezanim za narodno-oslobodilačku borbu, a u isto vrijeme ima 12 ulica s imenima ustaških dužnosnika i nitko ne postavlja pitanje promjeni njihove naziva. Ustvrdio je Habulin. Zanimljivo, nije se Habulin previše bunio kada su bivši gradonačelnik Bandić i tadašnji mu koalicijski partner Hasanbegović deložirali maršala iz Zagreba. Neki kažu da im je milijun kuna na računu koji su tada stigli iz gradske blagajne zatvorio usta. Za dva dana održava se Europska noć kazališta. Noć je to kada kazališta i kulturne ustanove predstavljaju svoje programe, predstave, premijerne izvedbe, gostovanja, rad kazališnih družina bez vlastitog prostora, ali i ostvarenje programa u prostorima koji nemaju svoju produkciju. Više u prilogu. Hej, znate li da će se u subotu 19.11. održati 14. po redu noć kazališta i da nas ove godine očekuju stotinjak predstava u više od 40 mjesta u Hrvatskoj i 6 europskih zemalja? Ne razumijem kako se mogu gledati predstave pod oči. Samo gledaj! Dođite, pogledajte! 14. po redu noć kazališta krenula je iz malog dječjeg kazališta Dubrava i raširila se diljem Hrvatske, a 2010. prerasta u European Theatre Night, kada mu se priključuju i druge evropske zemlje. Mi smo jako ponosni da je tako velika inicijativa evo krenula upravo iz ovog malog kazališta iz Zagrebačke Dubrave, što je samo još jedan od pokazatelja da i manja mjesta imaju snage i entuzijazma napraviti velike stvari. Predstave će se prikazivati u čak 47 mjesta i gradova u Hrvatskoj na preko 150 pozornica. Od hrvatskih narodnih kazališta do drugih javnih kazališta, privatnih, nezavisnih kazališta, centara za kulturu, pučkih otvorenih učilišta diljem zemlje, kulturno-umjetničkih društava, amaterskih kazališta, pa čak i jedinica lokalne samouprave sudjeluju i u ovogodišnjoj noći kazališta. A osim predstava, zaštitni znak noći kazališta je i popratni program kojim se gledateljima nastoji približiti kazalište u svim njegovim segmentima.
tu uključujemo recimo koncerte kada glumci na primjer pjevaju songove iz svojih predstava, bit će izložbi, bit će u manjim mjestima predstavljanje lokalnih OPG-ova u blizu kazališnih izvedbi, bit će degustacije različitih proizvoda, bit će različitih radionica koje uvode evo zainteresirano u svijet kazališne umjetnosti, do toga kako nastaje predstava, kako nastaju lutke, otvaranja kazališta posjetima građana, znači gdje će građani moći ući u one prostore kazališta koji inače publici ostaju zatvorenima. A u sklopu manifestacije Kazalište Dubrava imat će i premijeru predstave Peća i Vuk po motivima Sergeja Prokofjeva. Jedna slavna dječja priča, simfonijska priča u kojoj, koja je zamišljena kao sat glazbene kulture u sklopu koje bi publika, djeca učili o instrumentima i o tome kako nastaje skladba. Znači, nešto jednostavno namijenjeno je kako smo stavili u programskoj knjižici za djecu 4+, ali vjerujem da će svi koji vole glazbu u njoj pronaći nešto. U ovoj dinamičnoj predstavi uživat će djeca, ali i odrasli koji dolaze s njima u kazalište, a mi smo imali čast upoznati zvijezdu predstave, gospodina Vuka. Pa Vuk će raditi različite stvari u ovoj predstavi, zove se Peća i Vuk, i naravno Vuk je glavni antagonist te predstave i vidjet ćemo šta inače Vuk radi u predstavi. Lutke u predstavi plod su rada mladog glumca i lutkara koji je odgovoran i za scenografiju. Nadam se da će se publici svidjeti i Vuk, i Mačak, Peća, djed i svi ostali likovi. Ne sumnjamo. Hvala vam. Hvala vam. Računalna prijevara u mjestu Dvor u Sisačko-moslavačkoj županiji te plan gradnje cesta u Zaprešiću koji je objavila Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije. Informacije su koje vam donosimo u nastavku vijesti. Policijska uprava Sisačko-moslavačka izvijestila je o računalnoj prijevari počinjenoj na štetu 64-godišnjaka s područja Dvora. Nepoznati počinitelj je stupio u kontakt s oštećenim te mu ponudio mogućnost trgovanja u dionice jedne tvrtke, na što je oštećeni u razdoblju od veljače do rujna ove godine uplatio više desetaka tisuća eura na razne račune, nakon čega je shvatio da je prevaren. Od oštećenog je zaprimljena kaznena prijava, a policija i dalje provodi kriminalističko istraživanje. Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije objavila je nove detalje i vrijednosti planiranih ulaganja u prometnice i infrastrukturu na području Zaprešića. Naime, slijedi obnova objekata na području grada uz završetak radova na kolniku i nogostupu u Krapinskoj ulici u naselju Jablanovec, koji su predviđeni za sredinu prosinca. Izvanrednim održavanjem prometnica u Krapinskoj ulici omogućit će se odvijanje dvosmjernog prometa uz održavanje suženja na početku i prije raskrižja sa Stubičkom ulicom. Nadalje, Krapinskom ulicom omogućit će se odvijanje prometa u oba smjera, a ne u jednom smjeru jer upravo na tom prometnom području ne postoji druga županijska cesta čiji elementi zadovoljavaju potrebne elemente za odvijanje prometa teretnih vozila. Također, Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije u suradnji s gradom Zaprešićem krenut će s rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa na suženom dijelu ceste. Cilj je izvođenje proširenja kako bi se dobio kolnik širine 6 metara i nogostup širine 1,5 metara. Najiščekivaniji sportski događaj godine, svjetsko prvenstvo u Kataru, počinje za 3 dana, a za 9 dana jedan od najiščekivanijih sportskih turnira u metropoli, Kutija Šibica. Za 51. izdanje turnira, kao i uvijek, vlada veliki interes, a zaigrat će seniori, veterani i žene. U tijeku su zadnje pripreme za još jedno izdanje kultne Kutije Šibica. Očekuje se dobra zabava i pravi spektakl, osobito u završnici turnira. Turnir počinje 26.11., traje do 29.12. Naravno, u završnici očekujemo potpuni lom i ludila u dvorani Doma sportova, tako da evo, veselimo se svi i jedva čekamo da krene. Igrat će se dakle u dvoranama Dubrava, dvorana Dom sportova završnica, dakle u dvojici, zatim će se igrati u dvorana Trnsko, odnosno Boško Božić Pepsi i u dvorana Sutinska Vrela.
Izvučeni su parovi za ovo 51. izdanje turnira za koje je jako veliki interes u svim kategorijama. Iznimno smo ponosni na broj prijavljenih ekipa, dakle ukupno 286 ekipa, od toga 188 u seniorskom dijelu, 78 u veteranskom dijelu turnira i ono što nas posebno veseli, dakle 20 ekipa u ženskom dijelu turnira. U veteranskom dijelu turnira prošle godine prvi put zaigrao bivši nogometaš Ivica Vrdoljak. Pa prošle godine mi je bio prvi put da sam nastupao na Kuti Šibica u konkurenciji veterana i evo posrećilo mi se da sam odmah se okitio naslovom, to jest osvojili smo promotion play, Domograd osvojio je Kuti Šibica. A ambicije za skorašnji turnir nisu ništa manje nego lani. Moramo se postaviti ajmo reći tako da idemo po naslov. Uvijek je teže obraniti nego osvojiti, ali kažem, imamo dobru ekipu, vjerujem da možemo opet otići do kraja, ali treba dosta stvari da se poklopi jer dosta je kvalitetnih ekipa. Ajmo reći, svake godine se pomiče, iznenađenja će nam biti koje ove godine od 84. godišta ušao i pojačao veteransku ekipu. Popis svih izvučenih parova kao i informacije oko ulaznica za turnir koji uvijek privuče brojnu publiku mogu se pronaći na internetskim stranicama turnira. I još informacije o vremenu. U nastavku dana u Zagrebu bez većih promjena, pretežno oblačno uz uglavnom slab vjetar. Temperatura zraka oko 8 Celzijevih stupnjeva, niža tijekom noćnih sati. Bio prognoza nešto bolja nego jučer, no i dalje ne sasvim dobra. Pogledajmo još i kakav će nam biti petak kada se još jednom prisjećamo žrtve Vukovara i Škabrnje. U Zagrebu će biti oblačno s kišom, a na širem području grada moguće i obilnijom. Slab do umjeren jugozapadni vjetar popodne prolazno okreće na sjeverni. Temperatura bez izraženog dnevnog hoda od 5 do 9 Celzijevih stupnjeva. Pretežno oblačno i kišovito bit će i u ostatku Hrvatske. Lokalno obilnije kiše, često praćene grmljavinom, bit će uglavnom na Jadranu i predjelima uz njega. Prije podne vjetar slab do umjeren jugozapadni, zatim sjeverni i sjeverozapadni. Na Jadranu će umjereno jako jugo i južni vjetar okretati na sjeverozapadnjak, najprije na sjevernom dijelu, a popodne u Dalmaciji. Temperatura zraka u unutrašnjosti većinom od 6 do 11, ujutro ponegdje malo niža. Na Jadranu te u unutrašnjosti Istre i Dalmacije najniža temperatura od 10 do 15, a najviša između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Pogoršanje vremena sa zapada će tijekom dana zahvatiti cijelu zemlju. Uz naoblaku kišu i pad temperature zraka koji će biti izraženi u unutrašnjosti nego na Jadranu, mogu se pojačati tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici. Osjetljivi meteoropati mogu se žaliti na slabije raspoloženje i manjak koncentracije. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.